Ukoliko kolege nisu vjerovali meni kao resornom ministru, moguće je i potpuno opravdano da su smatrali da postoje razlozi za štrajk. Međutim, danas, nakon razgovora sa premijerom, kada smo otklonili i vrlo operativno rješavali na svim otvorenim pitanjima, ja u ovom trenutku ne vidim postojanje daljnjeg političkog razgovora, razloga za štrajk. Jer da je postojao određeni prijepor, da je postojalo određeno razmimoilaženje u mišljenju, da je postojao neki element sa koji smo ustanovili da ga ne možemo riješiti, tada i dalje bih mogao reći da postoji nekakav razlog. Međutim, nakon razgovora na ovoj razini, nakon činjenica koje sam uvodno rekao, osobno ne vidim razloga za štrajk, međutim, naravno, da je na sindikatu i tijelima sindikata da odluče o daljem postupanju.